Pitanje je pokrenuto na sastanku u hrvatskom predstavništvu u Briselu, gdje su se okupili predstavnici brojnih hrvatskih županija, a u sklopu netom završene manifestacije Open Days. Ono što je vidljivo da naše predstavništvo nije dobilo nikakav signal od središnje vlasti da ispita koje bi to bile pozitivne ili negativni učinci na gospodarstvo i na politiku Republike Hrvatske ako se pokrene mehanizam 37. Samo zemlje koje nemaju nacionalne interese provode zajedničku europsku politiku i krajnje je vrijeme da se Hrvatska sabere i izračuna što su joj nacionalni interesi za koje će se boriti, dodaje Kraljičak, koji smatra da se ova tema mora staviti na vrh liste nacionalnih interesa i da se ne može čekati da ju netko drugi rješava. Ovom problematikom, bojim se, niko se nije bavio ni u Hrvatskoj, ni ovdje u Briselu i možda i zaista i ovaj današnji sastanak će biti jedna mala grudica koja će pokrenuti cijelu lavinu događanja upravo ovdje u Briselu gdje se takve odluke trebaju donositi. Kraljičak je tijekom boravka u Briselu s ovom problematikom upoznao i 6 hrvatskih europarlamentarnih zastupnika koji ni sami nisu puno znali o ovome.